završio sastanak vladajuće koalicije. Nakon smo sastanku raspravili teme koje su i za nas, obzirom da 14 dana, 2 tjedna nismo na sastanak, s obzirom da je predsjednik vlade bio u Sanjinu američkim državama i onome što u trenutku je na dnevnom redu vlade Hrvatskog sabora, kao i o onome što je pred nama. Jasno da su svi člani vladajuće koalicije dali snažnu podršku vladi i u mjerama koje se provode, prije svega na stabilizaciji cijena, energenata, u obuzdavanju inflacije, a o čemu smo ponovno naglasili najvažnije izvatke iz paketa mjera koje je vlada provela, kao i učincima tih mjera na život u Hrvatskoj. Nadalje je predsjednik rezimirao svoj odlazak u New York na glavnu skupštinu Ujedinjenih naroda, izdvojio najvažnije naglaske iz tog svog govora, kao i izvijestio bilateralnim sastancima koje je imao u Americi, njegovom predavanju na Harvardu i sastanak s našim sjednicima u Americi. Zatim smo razgovarali po izvješću ministra graditeljstva i prostornog uređenja o tijeku obnove, kako na dijelu koji je zahvaćen zagrebačkim potresom, tako isto i potresom na Banovini. Upoznala nas je sa trenutnim stanjem, sa brojem objekata, zgrada koje se obnavljaju, pa možda ako vas bude to interesirati, to pitanje mogu detaljnije nešto o tome. Zatim nas je ministar Filipović upoznao, jasno prije svega predsjednik vlade, a onda je još podrobnije sva zapažanja o tome dao i ministar Filipović, istaknuši kako je tijekom jučerašnjeg dana i posljednjeg dana na tragu našeg stava u jedinstvenoj cijeni plina na ruskom tržištu, kako je francuski ministar i vijeću ministara gospodarstva i energetike poslao dopis u kojem predlaže da se na razini Europske unije utvrdi cijena jednog megavata plina u iznosu od 60 do 70 eura, što je otprilike tri puta niže od trenutne tržišne cijene, kako bi jasno tim onda tom cijenom plina mogli mi i u Hrvatskoj jasno definitivno se postaviti prema cijeni prema proizvođačima, s obzirom da je prema kućanstvima cijena plina do 1. travnja iduće godine zagarantirana. Svakako je bilo riječi i o radu Sabora, sutrašnjim aktualnom prijepodnevu, kao i tijeku procesa prijedloga izmjena Ustava koji je, kao što znate, u trenutku izmjena Ustava i Ustavnog zakona Ustavnom sudu u raspravi sa zainteresiranom javnošću. I onda smo i o tome govorili, o našem stavu, stavu vladajuće većine, po pitanju nastavka tog procesa, izmjena i promjena Ustava i Ustavnog zakona Ustavnom sudu također. Je bilo riječi i o sutrašnjoj sjednici nadzornog odbora INA-e, o donošenju odluke prema kojemu će jasno se razriješiti tri člana uprave INA-e i predloženi su nova tri člana i sutra će se na sjednici nadzornog odbora to efektuirati. Pri tome je jasno da je naš stav, kod vas smo već puno puta komunicirali, da članovi uprave INA-e neće prema prijedlogu vlade imati pravo na otpremninu. Prema tome, to je također bila tema o kojoj smo govorili na samoj sjednici. I evo, to je uglavnom bilo, to su bile teme o kojima smo raspravili.